Pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. U ovom videu ću vam pokazati kako da prebacite stvari sa mobitela na PC bez kabla. Prvu stvar koju morate napraviti je otići na Google i napisati nearby per Windows, onda odete na ovu prvu stranicu i stisnete get started with beta. Onda stisnete na ovaj file i čekate da vam se ovo instalira. Kada vam se skinula ova aplikacija, odete ovdje primi sa svojih uređaja, prebacite ovo na primi od svih. Sad se prebacimo na mobitel. Prvu stvar koju morate napraviti je otići i uključiti dijeljenje u blizini i stisnete ovdje uključi i stavite ovdje na svi. I sad kad želite nešto prebaciti, ko šta želim ovu sliku prebaciti, naravno napravite ovo što piše na slici, odem na podijeli, odete na dijeljenje u blizini ovo prvo i evo ga piše Bruc PC, stisnete ovdje na gotovo, onda će vam se na PC-u pojaviti ovo telefon korisnika Bruc, slika je primljena, stisnete otvori i evo ga prebacili ste tu sliku sa mobitela na PC bez kabla. I pomoću ovoga možete prebaciti bilo šta, možete prebaciti slike, videe, neke fajlove, ne znam šta još ima, u biti možete sve prebaciti, tako da ovo je jedan od najboljih načina kako možete prebaciti nešto sa mobitela na PC. I to je to ljudi što se tiče ovog videa. Ako vam se video svidio i ako vam je bio koristan, ostavite like i subscribe se na kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada od mene imate jedan veliki pozdrav.